svima. Vjerujem da ste redovito vježbali svoj glas i izgovor prema vježbama i savjetima koje smo vam dali u prošlom videu, a u ovom ćemo se videu malo pozabaviti sadržajem komunikacije. I to konkretnije sadržajem asertivne komunikacije. Budući da smo ovih tjedana primorani biti kod kuće i samim time se češće družiti i intenzivnije družiti s našim bližnjima, samim time i češće dolazi do razmirica. Stoga ću vam danas dati nekoliko savjeta kako te razmirice riješiti na asertivan način. Vjerujem da ste i sami primijetili da je puno teže ponekad asertivnost postići s bliskim osobama nego li primjerice s nekim potpunim strancem, potpunim neznancem. To je zato što prema bliskim osobama ne osjećamo strahopoštovanje. S njima smo puno opušteniji i puno otvoreniji. I prema tome ne pazimo kakva će biti naša komunikacija, a budimo iskreni, ponekad se na njima znamo i nakon dugog radnog dana iskaliti. Pa dobro, mislim, vidiš da snimam. Kud sad s tom metlom ideš i s tom krpom? Ajde bar malo pričekaj. A s druge pak strane, teško je biti asertivan prema bliskim osobama budući da nam je do njih stalo. Samim time ne želimo povrijediti njihove osjećaje i ne želimo narušiti taj odnos koji smo s njima gradili. Pa zbog toga često padamo u popuštanje i u pasivnu komunikaciju. Joj, oprosti, stvarno se ispričavam. Evo, idem čim dalje, prestajem sa svim što radim, a ti javi kad završiš. No, pri ovome je važno znati da je asertivna komunikacija vještina, što znači da se ona vježba. I možda će vam se neke od ovih vježbi koje ću vam ubrzo pokazati činiti kao logične i kao da se same po sebi podrazumijevaju. Međutim, ipak je nešto drugačija situacija raditi ih i pridržavati ih se u afektu tijekom sukoba i upravo je zbog toga važno ih vježbati tada u pravome sukobu i u nehipotetskoj situaciji. No, prije nego što prijeđemo i prije nego što vam dam vježbe za asertivnu komunikaciju, ajmo najprije utvrditi što asertivna komunikacija zapravo jest. Budući da su u posljednje vrijeme svima puna usta tog pojma asertivna komunikacija, a nije uvijek objašnjeno što on jest. Pa uzmimo za primjer jednu plastičnu, ali bez obzira na to često istinitu situaciju u kojoj se dvoje ljudi za nešto dogovori, ali kasnije jedna od tih osoba na taj dogovor zaboravi. Jedan od načina rješavanja takve situacije je sljedeći. Još nisi spreman? Hajde, ja sam spremna. Dogovorili smo se da danas idemo na večeru. Joj, zaboravio sam. Ne mogu sad. Utakmica počinje i napeto je. Stalno zuriš u te utakmice, kao da ništa drugo ne postoji. Ti mene uopće niti slušaš, niti čuješ. Joj, daj, kuci počela s tim. Evo, momčad izlaze na teren. Prestani me sad daviti, ići ćemo sutra. Tebi zapravo uopće nije stalo do mene. Važniji su ti Real i taj prokleti Zidane, a ja kao da ne postojim. Pa trenutno kad si ovak naporna, i radije bih da ne postojiš. E pa onda nek tako i bude. Ja idem, a ti od sad živi i spave sa Zidanom. Kad ti je to već toliko važno. Ovo je bio agresivni komunikacijski stil. A iako mu često pribjegavamo, on ipak ne rješava problem. A u razmirici pobjeđuje ili samo jedna strana, ili pak obje strane gube. Pogledajmo sad istu ovu situaciju s još jednim pristupom koji često koristimo. Aha, u redu. Nema veze. Samo ti gledaj, mogu ja i sama nešto pojesti. Uživaj u utakmici. Ovaj je stil pasivni, a ni s njime problem nije riješen. Ovdje uvijek jedna strana pobjeđuje, dok druga strana uvijek gubi. I to najčešće vlastitom odlukom. Ima još načina u pristupu ovoj situaciji. Sljedeći će vam sigurno biti poznat. Da, da. Ipak je važnije preko televizije biti poticaj dragim Realovim igračima, koji su uostalom i uvijek tu za tebe, kao dobri prijatelji, nego održati obećanje koje si dao meni. Razumljivo, nema problema. Pozdravi Modrića i Bela, reci im da mi ih je uvijek lijepo vidjeti, a ja na večeru idem sama. Ovo je pasivno-agresivni pristup, a iako je mnogima omiljen, niti on ne rješava problem, te su pritom obje strane na gubitku. A sada pogledajmo još jedan stil u pristupu ovoj situaciji. Ok, jasno mi je da voliš nogomet i da je završna faza Lige prvaka. Drago mi je da pratiš sport i da je tvoj klub pred dobrim rezultatom. Nadam se da će pobijediti.
Svima se ponekad dogodi da zaborave na dogovor, i meni se dogodi. Inače nemam ništa protiv toga da gledaš utakmice, ali dogovorili smo se da baš danas idemo na večeru. Ja sam se spremila, odgodila sam svoje obaveze, veselila sam se cijeli dan danas tome i stvarno se ne osjećam dobro kad zaboraviš na obećanje zbog utakmice. Ovo je asertivni pristup. Nema uvreda, pokazano je razumijevanje i objašnjeni su osjećaji. Nije otvoren prostor svađi, već razgovoru i rješenju. Na ovaj način obje strane u raspravi dobivaju. Stoga možemo ukratko zaključiti da je asertivna komunikacija stil komunikacije u kojem se obje strane zauzimaju za vlastite interese, no pritom podjednako vode računa i o tuđim interesima, kao i o tuđim željama i o tuđim potrebama. E sad, kako biti dobar u takvoj asertivnoj komunikaciji? To saznajte u idućim savjetima. Najprije je važno aktivno slušanje. Dopustite drugoj osobi da dovrši do kraja ono što govori. Nemojte upadati u riječ i nemojte umjesto slušanja u sebi već smišljati odgovor, već doista slušajte, te nastojte pokazati da slušate primjerice kimanjem glave, potvrđivanjem, i slično. Također, ako sugovornik vama upada u riječ, slobodno ga opomenite. No ne optuživanjem ili ljutnjom, jer nećete ništa napraviti s primjerice stalno mi upadaš u riječ, s tobom je nemoguće razgovarati, prestani više itd. Već radije probajte s, na primjer, volio bih završiti priču do kraja. Molim te, odslušaj me dok ne završim, a obećujem da ću ja potom slušati tebe. Kad odslušate sugovornika, kratko provjerite jeste li ga dobro razumjeli, navodeći njegove riječi. To je zato što mnogo svađa nastane iz pukog nesporazuma. Pritom vam mogu poslužiti izrazi poput da provjerim jesam li dobro razumjela. Ako sam dobro razumjela, rekao si, dakle, da utvrdim ako sam dobro shvatila, itd. Pritom je važno da se držite sugovornikove tvrdnje, da je ne proširujete i da je ne iskrivljujete. Naprimjer, juhi fali malo soli. Znači, hoćeš reći da ne znam kuhati? Pa primi se onda ti kuhače kad sam ti ja toliko loša. Pogreška je pogađate u tome što osoba A nikad nije rekla da osoba B loše kuha, već samo i isključivo da nedostaje soli. Nakon slušanja i utvrđivanja sadržaja dolazite do problema. No tad nemojte odmah početi s onim u čemu se ne slažete, već radije koristite takozvanu sandvič tehniku. Ona kreće s onim u čemu se slažete i ima pozitivan ton. Tek potom prelazi na predmet spora te završava ponovo pozitivno. A najbolje tako da ponudite rješenje na obostrano zadovoljstvo. Naprimjer, razumijem da ne voliš kad ja igram igrice. Jasno mi je da to ponekad predugo traje i da to ne možemo raditi zajedno jer ti ne igraš. Dobro što si mi rekla da ti to smeta. Radi se samo o tome da mene igrice stvarno opuštaju, koliko god to čudno zvučalo. Kao što tebe opušta recimo gledanje serije. Tako ja sav stres posla prenesem na tipkovnicu i na ekran. Predlažem da dogovorimo neko vrijeme u danu kad ja igram igrice, a ti radiš nešto što ti želiš. Nastojat ću se držati vremena koje odredimo i ne ga prekoračiti. Što misliš? Fokusirajte se na problem. Ova je napomena ovdje zato što se vrlo često u prepirci fokusiramo na osobu s kojom razgovaramo, a ne na problem. I tada počnu frcati često generalizirane optužbe na osobnost sugovornika. Zato bi umjesto primjerice ti si nemaran, ti ne znaš slušati, ti si komplicirana, ti stalno zaboravljaš itd. puno bolje bilo koristiti recimo smeta me kad zaboraviš našu godišnicu veze. Tada dobijem dojam da ti to nije važno. Ili, na primjer, kada mi upadaš u riječ, tada mi se čini da ne želiš čuti moje mišljenje. Ili, recimo, žao mi je kad kritiziraš moje prijatelje. Tada se osjećam loše jer se s njima volim družiti i zbog toga mi se čini kao da kritiziraš mene. U raspravama volimo otvarati neke prošle teme i događaje na koje sada više ne možemo utjecati. Ali ti si meni u proljeće 2002. rekla ili rekao to i to. Dakle, izvučemo nečije pogreške iz naftalina i tada više nije jasno koja je tema prepirke. I mala je vjerojatnost da ćemo zaista riješiti problem. Najčešće se takve razmirice svedu na međusobna optuživanja. Nastojte se, dakle, držati sadašnjosti, problema koji je pred vama i pronalaska rješenja za upravo taj problem. Naučite reći ne.
To je ona famozna rečenica koju sigurno iz raznih razloga slušate još od osnovne škole. Međutim, uistinu je važno da ako se nečemu zaista protivite i imate argumente zašto se tome protivite, to se kosi s vašim stavovima, s onim što smatrate dobrim itd., tada naučite ne odustati i popustiti nečijem nagovaranju. U asertivnoj bi komunikaciji zaista trebalo težiti kompromisu, ali ne pod svaku cijenu. Ako ne ide, ne ide. Naravno, osim što trebate znati dobro oblikovati i svoju kritiku, važno je pritom i da znate prihvatiti kritiku na svoj račun. A potom se, ako ste shvatili da ste pogriješili, i ispričati. Jasno je pritom da i kritika koja vam je upućena, kao i spoznaje o tome da ste pogriješili, utječu na vaš ego. Ali upravo je zbog toga asertivna komunikacija i trening ega. Šala. Šala je izvrstan način za opuštanje atmosfere i snižavanje tenzija. No pritom imajte na umu da ona uvijek mora biti na vlastiti, a ne na tuđi račun, jer bi tada mogla biti i uvreda. Šaleći se na vlastiti račun pokazujete da ste spremni vidjeti svoje nedostatke i prihvatiti kritiku. I za kraj, neverbalna komunikacija. Ako ste usvojili pravila sadržaja asertivne komunikacije i ako ga koristite, to ipak neće značiti ništa ako pritom vičete, ako govorite brzo i uspuhano ili ako imate nagle i agresivne pokrete. Prilagodite dakle ton glasa, tempo govora i geste. Nastojte da sve to bude čim umjerenije, baš kao i u vašoj svakodnevnoj komunikaciji. Sretno! I za kraj ću još jednom napomenuti da je asertivna komunikacija umijeće i da se ono vježba. Tako da ju nastojite osvijestiti i čim više koristiti u stvarnim situacijama i u stvarnim razmiricama. To možda neće ići za rukom odmah prvi puta. Međutim, kako će vrijeme prolaziti, a ako ćete stalno inzistirati na tome i sjećati se ovih savjeta, tako ćete u asertivnoj komunikaciji postajati i sve bolji. No, dok do pravih razmirica ne dođe, možete vježbati i na hipotetskima. A neke smo vam od takvih i mi pripremili i ubrzo ćete ih vidjeti na ekranu. Možete ih vježbati sami, možete ih vježbati u paru, možete i s članovima obitelji, a odgovorom na situacije koje ćete ubrzo vidjeti, možete sudjelovati i u našoj nagradnoj igri. O čemu se radi, pročitajte u objavi. Jedino što mi sad još preostaje je zaželjeti vam sretan ostatak izolacije i lijepo vas pozdraviti do idućeg videa koji će biti ubrzo. Okay.